Dođi, duše sveti. Dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Sutradan Ivan ugleda Isusa, gdje dolazi k njemu pa reče: Evo jaganjca Božjega, koji odnosi grijeh svijeta. To je onaj o kojem rekoh: Za mnom dolazi čovjek koji je predamnom jer bijaše prije mene. Ja ga nisam poznavao, ali baš zato dođoh i krstim vodom da se on očituje Izraelu. I posvjedoči Ivan: Promatrao sam duha gdje s neba silazi kao golub i ostaje na njemu. Njega ja nisam poznavao, ali onaj koji me posla vodom krstiti reče mi: Na koga vidiš da duh silazi i ostaje na njemu, to je onaj koji krsti Duhom Svetim. I ja sam to vidio i svjedočim. On je Sin Božji. Dragi brate i draga sestro, susrećemo se slikom Ivana Krstitelja i prije nego što je došlo do ove situacije o kojoj smo čuli u današnjem evanđelju, dolazi do susreta s farizejima koji ga pitaju: zašto krstiš? Zašto krstiš ako nisi Krist, ni Ilija, ni prorok? Ivan govori da on glas koji viče u pustinji, kaže: ja sam ništa. Među vama stoji onaj koga ne poznajete i on koji dolazi, ja mu nisam dostojan odriješiti remenje na obući. I tako dolazimo do današnjeg evanđelja. Ivan, koji je osjetio jednu čežnju u srcu, jedan snažan poticaj da pripravlja put Gospodinu i da cijeli svoj život pripremi za dolazak onoga koji će otkupiti njegov narod od grijeha. Ivan stoji i njemu ususret dolazi Isus Krist. Ali oni su se već zapravo i susreli. Sjećamo se kada je Marija začela po Duhu Svetom i ide u pohod svoje rodice Elizabeti. Onda se Ivan i Isus prvi put susreću i kaže se da je Ivan zaigrao u Marijinoj utrobi. Kada se igramo, kada smo spontani, kada smo opušteni, kada smo na svome. Evo, Ivan u tome trenutku se susreće s Isusom i svoj život usmjerava prema tome da se Isus očituje kao Sin Boži. I tako Isus prilazi Ivanu i Ivan kaže: evo jaganjca Božjeg. Evo onoga koji odnosi grijeh svijeta. I to su riječi koje slušamo svaki dan u svetoj misiji. Evo jaganjca Božjeg koji odnosi grijeh svijeta. Želi reći: dragi farizeji, to je onaj o kojemu sam pričao. To je onaj koji će otkupiti narod svoj od grijeha. I kada ga Ivan naziva jagancem, aludira se na knjigu Izaska, epizodu koja nam je dobro poznata, gdje Gospodin po svom anđelu govori svom izabranom narodu da navratnike i dovratnike namaže krvlju jaganjca koji treba biti prvorođenac, koji treba biti savršen i kojemu nijedna kost ne smije biti slomljena, jer se Bogu daje najbolje. I tako su Izraelci iz Egipta izišli. Tako su sačuvali svoje potomstvo, tako je njihova budućnost blagoslovljena i Bog je rekao: želim vas u budućnosti, budućnost sa mnom ima smisla. A sada Ivan govori: to je bila velika stvar, ali dolazi puno više, jer sam Bog postaje savršeni jaganjac koji proljeva krv, koji maže nadvratnike i dovratnike, a to su grede na križu, i otkupljuje svoj narod mukom, smrću i uskrsnućem. Evo, postoje u tvome i mome životu događaj kada nam se Isus
očitovao kao Ivanu Krstitelju. Možda je to bilo u nekom uspjehu, u pojedinoj utjesi u našem životu, u radosti. Možda nam se očitovao čak i kroz pojedinu tragediju ili kroz neku vrstu pomoći. Evo, sjeti se gdje je Isus bio prisutan u tvome životu. Reci, evo jaganjca Božjeg. I reci zajedno s Ivanom, ja sam to vidio, ja sam to vidjela i svjedočim. On je Sin Božji.